Poštovani gledaoci, dobar dan. Do srijede će u našoj zemlji prevladavati nestabilno, vjetrovito i relativno toplo vrijeme uz česte, lokalno i obilnije padavine. Drugi dio sedmice donosi zahlađenje uz nastavak padavina, a na planinama će biti snijeg. U istočnoj i centralnoj Bosni danas se očekuje pad atmosferskog pritiska, što će usloviti kišovito vrijeme u svim gradovima. Najniža dnevna temperatura iznosit će 8 stepeni u Sarajevu i Bugojnu, dok će nešto toplije biti u Zvorniku 13. Od petka možemo očekivati snježne padavine i jutarnje minuse. U Sembiri i Posavini nestabilna anticiklona uzrokovaće kišne intervale. Jutarnje vrijednosti zraka iznosit će oko 8 stepeni, a kako dan bude odmicao, živa u termometru će dostići do najviše 14. podjoka u Bijeljini. Vrijednosti zraka će do sutra bilježiti porast, a nakon toga pristiže pad temperatura. Utorak će na zapadu i sjeverozapadu donijeti nestabilne vremenske prilike. U prvom dijelu dana bit će pretežno oblačno vrijeme, a kiša se očekuje u popodnevnim satima. Temperaturno kretanje iznosit će od najniže 9 stepeni do najviše 13 u Velikoj Kladuši i Prijedoru. U Hercegovini je došlo do neznatnog pada kako jutarnjih, tako i dnevnih temperatura. Slaba kiša bit će prisutna u prvom dijelu dana, nakon čega će njen intenzitet jačati. Najniža temperatura od 4 stepena bit će u Gacku, a nešto toplije u Neumu 13 stepeni. Hrvatsku sutra očekuje oblačno vrijeme sa kišom na Jadranu i obilnijom, a grmljavinsko nevrijeme bit će sutra u Dubrovniku. Pretežno sunčano vrijeme danas će zahvatiti Kragujevac, a sutra Niš. U ostatku gradova prognozirane su kišne padavine. U ostalim gradovima iz okruženja neće doći do stabilizacije vremenskih prilika. Naredna dva dana porast na oblake uzrokovaće kišovito vrijeme, dok će u četvrtak u Ljubljani padati snijeg. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.